Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Prije svega sretan Uskrs svima vama koji slavite ispred malih ekrana i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zlato ravnice. I ovoga puta donosimo vam aktualnosti iz svijeta poljoprivrede. Zakon o raspolaganju državnim poljoprivrednim zemljištem na snazi je već gotovo godinu dana, a iako 15. svibnja ističe rok za njegovu primjenu, poljoprivrednici i dalje ne znaju po kojem će se modelu zemlja dijeliti. Upravo iz tog razloga pribojavaju se kako bi sve opet moglo završiti na korist velikih poljoprivrednih proizvođača i magnata, te kako bi mali poljoprivrednik mogao, kako oni kažu, izvisiti. Vjerovali ili ne, ali u Hrvatskoj se još uvijek ne zna točan službeni podatak s koliko ukupne poljoprivredne površine raspolaže država, tek se procjenjuje da je to između 800 tisuća i milijun hektara. Udruga obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava Hrvatski život organizirala je stručni skup s kojeg je ukazano na vremenski tjesnac u koji se ušlo u provedbu usvojenog zakonskog okvira na terenu. Današnji sastanak organizira strukovna grupacija biljna proizvodnja pri Hrvatskoj gospodarskoj komori Osijek i Udruga Život, i smatramo da je rješenje i provedba samog zakona o poljoprivrednom zemljištu je jedan izuzetno važan dio posla i on se malo na neki način donošenjem njegove 2018. godine produžio, i upravo želimo pokazati javnosti i nadležnim institucijama da se konačno krene sa provedbom toga poljoprivrednog zakona o zemljištu. Kakva je situacija brojčana na ovom našem području Osječko-baranjske županije? Koliko je, podsjetite, zemljišta, u kakvom statusu su? Koje površine? Pa teško je sada to govoriti u kako je stanje kod nas na prostorima Osječko-baranjske županije. Ono što možemo reći da su naše općine dosta učinile u prethodnim zakonima o poljoprivrednom zemljištu. Ostalo je nešto manje površine vezane za ovaj zakon. Obično se radi o površinama za zakup poljoprivrednog zemljišta, ima nešto za prodaju. Međutim, upravo dobivanjem i suglasnosti i stvaranje pretpostavki da se uđe u realizaciju, očekujem da bi do konca godine mogli se otvoriti natječaj i da bi naše područje bilo pokriveno. Raspodjela državnog poljoprivrednog zemljišta i upravljanje njom je jedan od gorućih pitanja kad govorimo o hrvatskoj poljoprivredi, i o njemu ovisi cjelokupni razvoj hrvatske poljoprivrede. Upravo zbog različitih informacija koje zadnjih mjeseci ili tjedana dolaze u javnost vezano uz konkretnu provedbu zakona o državnom poljoprivrednom zemljištu, odlučili smo se na organiziranje ovako jednog stručnog skupa da bismo dobili konkretne i jasne informacije o tome dokle se došlo u provedbi novog zakona koji je usvojen još prije više od godinu dana, međutim još u praksi nije zaživio. Konkretno, čak 50 do 60% gradonačelnika i načelnika općina na čijem je području državno zemljište još nije usvojilo svoje prijedloge modela podjele. Gospodarski programi koje su jedinice lokalne samouprave bile dužne dostaviti do lipnja prošle godine, dostavljeni su ministarstvu, međutim manje od 1/3 ih je usvojeno, ovi ostali moraju ići na doradu. Prema tome, upravo zbog toga zakon se ne provodi, zakon stoji, raspolaganje državnim poljoprivrednim zemljištem stoji. Jedine stvari koje se, da tako kažem, aktivno događaju su vezane uz zrcalne tvrtke iz sustava Agrokora, gdje se iz ministarstva, možemo slobodno reći, vrši lagani pritisak na načelnike da potpišu ugovore o produženju koncesije na te zrcalne tvrtke. Mi iz Udruge Život smatramo da to nije po zakonu. Mi govorimo ovdje o provedbi dva zakona. Jedan je zakon o poljoprivrednom zemljištu u kome načelnici i gradonačelnici mogu praktično donositi samostalnu odluku o tome da li žele ili ne žele potpisivati određene ugovore, pogotovo u ovom pitanju anekse ugovore. S druge strane, imamo zakon o izvanrednoj upravi koja se odnosi na Fortenovu grupu i bivšu Agrokor grupu, gdje govori da će se po sili zakona to provesti. I na temu toga smo i na saborskom odboru i proveli raspravu gdje je jasno čelnicima lokalne samouprava da nema prisile da oni moraju potpisati takav dokument. Po informaciju Ministarstva poljoprivrede, dakle, broj zahtjeva za odobrenjem programa raspolaganja ministarstvo je riješilo u pola. Čini mi se oko 180 i nešto je zahtjeva riješeno. Koliko imam informaciju, na terenu još nitko nije raspisao natječaj po novom zakonu. Dakle, zakon je već više od godinu dana stupio na snagu. I evo, očekuju se ti neki prvi natječaj,
osobno nisam zadovoljan sa zakonom, jer zakon po prvi puta nije dao prednost posjedniku koji je, a evo sukladno vezano i na najnovije događaje po pitanju Agrokora, gdje su postali vlasnici strane osobe, a oni kao posjednici će nastaviti biti u posjedu te zemlje. Evo, je zahtjevno je pisanje programa raspolaganja, jedinice lokalne samouprave imaju dosta problema oko toga, a evo, očekuje se po nekakvom mom mišljenju ovog ljeta prvi natječaj. U kojem površinama je riječ na ovom našem području, barem Slavonije i Baranje, koje se može raspolagati, raspoređivati, koje su to površine? Dakle, mislim da negdje oko gotovo 100.000 hektara zemlje ima državne na ovom području Slavonije. Gotovo sva zemlja će biti obuhvaćena tim natječajima, jer do sada gotovo 95% ljudi koriste zemlju po privremenim ugovorima. Dakle, rijetko koja općina ili grad ima trenutno u raspolaganju po nekakvim ugovorima koje je provela prije nekoliko godina. Dakle, gotovo sve ide u natječaj. U općini Bilje 2.500 hektara je u dugogodišnjoj koncesiji sustava Agrokor, odnosno njenog slijednika, dok je preostalo 660 hektara za podjelu OPG-ovima. Program raspolaganja poljoprivrednim zemljištem smo donijeli, prošao je u resornom ministarstvu, sada je na javnoj raspravi i njega ćemo zasigurno u određenom roku i donijeti. Znači, nije nikakav problem što se tiče, ali ovdje se radi o negdje 660 hektara, tako da nije nekako nešto sporno, nije ništa veliko. Kažem, ne radi se o velikoj površini, jer uglavnom 2500 hektara je površina koja je bila u koncesiji, u dugogodišnjem zakupu u sustavu tvrtke Agrokor, odnosno u Belju, tako da to je ono o čemu očito puno toga se priča, piše, pa pretpostavljam da na tu temu i idemo. Znači, vidim da je ova rasprava danas koja je organizirana ima i to na dnevnom redu. Što se toga tiče, općinsko vijeće općine Bilje se još u siječnju odredilo, donijelo svoju odluku kojom je uskratilo meni apsolutno bilo koje pravo i mogućnost da potpišem te anekse ugovora dok se neke stvari ne riješe, dok se neka pitanja koja su nama zaista goruća, ali ne samo nama u općini Bilje, nego i ostalim čelnicima lokalne samouprave i njihovim stanovnicima do tada, ali opet ću reći da što se tiče mene, ja sam nezavisni, na mene zaista do sada nitko nikada nije vršio nikakav pritisak, da isključimo i tu mogućnost. Sve svoje odluke koje donosimo samostalno, tako da i što se toga tiče vidjet ćemo što je to što je dobro za općinu Bilje i shodno tome tako ćemo i postupiti. I rekao sam to više puta i sada ću ponoviti da općina Bilje i ja smo otvoreni za razgovor. To što je općinsko vijeće u siječnju donijelo tu odluku ne znači ništa da tu odluku ne može promijeniti. U onog trenutka kada budemo dobili određena jamstva da će to Bilje funkcionirati na način kako mi želimo, da ne bude samo sirovinska baza, nego zaista se ta proizvodnja proširi na finalnu proizvodnju, da zaista na stvaranje novih radnih mjesta, tada ćemo zasigurno to staviti na dnevni red i donijeti pozitivnu odluku. Nije problem u pravilu u Zakonu o poljoprivrednom zemljištu ili u Ministarstvu poljoprivrede, s obzirom da svi oni koji su trebali biti akteri provedbe zakona, to su recimo i Ministarstvo pravosuđa zbog povrata, pa Ministarstvo okoliša zbog statusa P3 ili PŠ ili ekoloških ili natura područja, pa Ministarstvo urbanizma zbog građevinskih zona i dodjele, pa Hrvatske šume, pa Hrvatske vode. Dakle, previše je vanjskih utjecaja na zakon i on očito ima problem zbog toga što nisu baš svi tako zauzeti da se taj problem riješi, da se s tim raspolaže. I evo, žalim što, dakle, nisam odušen s ministarstvom, to je zadovoljan sam, ali s drugim ministarstvima nisam, jer su mogli i morali puno više pridonijeti da zakon bude provediv. A vi bez susretljivosti, bez ozbiljnog zauzeća Hrvatske šuma, Hrvatskih voda, katastra, gruntovnice, ekološke mreže ili Ministarstva zaštite okoliša, pa ini i drugi, ne možete tako brzo to provesti. I tu imamo najviše problema. Pa evo, neka sjednica se pojavi i vi zaustavite proces u cijelom natječaju zbog toga što neko očitovanje nekog tijela nije tu, a ne možete ga dočekati. Znači, birokracija. Koliko je površina u pitanju na području vaše županije? Pa nama je ostalo za raspolaganje nekih 35.000 hektara državnim poljoprivrednim zemljištem. Kad od toga odbijem ovaj dio koji je u dugogodišnjim zakupima kod PIK-a, VUPIK-a i drugih tijela, to je nekih 20.000 i tu mi ne vidimo neke ozbiljne probleme, osim ovih sitnica koje su opet tako brojne da onda čine velik problem. Rokovi za primjenu zakona o zemljištu polako ističu i krajnje vrijeme za konkretna rješenja i djelovanja. U ovome trenutku mislim da
nedostaje ključno, to je stav Ministarstva poljoprivrede, zapravo jasan stav, ne uputa kako se provodi, nego jasan stav o tome kako će se zapravo u budućem vremenu potpisivanja tih aneksa, moguće potpisivanje odvijati. Rok je vrlo blizu, 15. svibanja za prijavu izravnih plaćanja, prema tome očekujemo u ovih mjesec dana da će biti vrlo burno po ovoj temi, ali ono što znam da odluke će većina načelnika, gradonačelnika prenijeti na općinska i gradska vijeća i bojim se da tu bit će stav negativan prema potpisivanju, imat ćemo jedan složen, ozbiljan politički i možemo reći gospodarski problem. Zahtijevamo iz Udruge Život da se napravi revizija raspolaganja državnim poljoprivrednim zemljištom i u budućnosti da se privatizira državno poljoprivredno zemljište, jer smo jedina zemlja u EU koja još uvijek ima državno poljoprivredno zemljište, a vidjeli smo da upravo takav oblik vlasništva je kamen spoticanja u cjelokupnom razvoju hrvatske poljoprivrede. Evo, podsjetite koje su površine u pitanju na području cijele Hrvatske državno obradivo poljoprivredno zemljište, a koliko na ovom području, tako da kažem, istočne Hrvatske, ovih pet slavonskih županija, odnosno osječko-baranjske? Pa gledajte, najveći problem je što ni u samom ministarstvu i našim tijelima ne postoji jasna i konkretan broj koliko mi to, sa koliko raspolažemo državnog poljoprivrednog zemljišta. Govori se o brojci između 800 tisuća hektara i milijun hektara. Najveći dio naravno nalazi se ovdje, kad govorimo o obradivom poljoprivrednom zemljištu, nalazi se u ovim pet naših istočno-slavonskih županija i dobar dio tog zemljišta je već raspodijeljen. Znači, mi danas govorimo svega o nekih 200 do 250 tisuća hektara neraspodijeljenog državnog poljoprivrednog zemljišta. U okviru toga imamo i 33 tisuće hektara državnog poljoprivrednog zemljišta koje je u sustavu Agrokora bilo pod koncesijama i koje je danas veliki problem kada govorimo o samoj provedbi tog zakona. Mi smatramo da Lex Agrokor ne može biti nad zakon, nad ostalim zakonima s koji se provode i da zrcalne tvrtke i sustav Agrokora ne mogu biti automatski nasljednici dosadašnjih ugovora o koncesijama. Ministar je nedavno rekao da će oni dobiti ugovore bez posebnog natječaja, da su to iste firme, međutim očito da pravno nisu i mi kažem želimo da nam se razjasni i da se načelnicima konačno objasni što im je činiti, da li oni to moraju ili ne moraju činiti. Kakav treba biti fungicid za vrhunsku zaštitu žitarica? Snažan, postojan, potpun. I što još treba imati? Dugotrajno djelovanje i sigurnost. Latusera puno duže je zadržala zelen list. Fungicid je odradio savršeno. Kada ste primijenili fungicide Latusera? U fenofazi zastavice. Klasanje. Elatusera je najmoćniji SDHI fungicid koji pruža snažnu i potpunu zaštitu žitarica od bolesti. Elatusera potpuno štiti list izvana i iznutra, djeluje dugotrajno, preventivno i kurativno. Elatusera jamči potpunu zaštitu žitarica čak i kod najjačeg pritiska bolesti. Vrhunsko djelovanje omogućava proizvođaču fleksibilno vrijeme primjene od početka vlatanja do kraja cvatnje. A takav učinak ima Elatusera. Elatus era. Elatus era. Elatus era. Odabir najboljih. U davna vremena priroda nam je ponudila svoje resurse. Plodna zemlja nam tisućljećima daje najbolje od sebe, a za uzvrat joj trebamo ponuditi najbolje sjeme. 140 godina osluškujemo potrebe zemlje i proizvođača, te u skladu s time stvaramo vrhunske osječke hibride kukuruza. Poljoprivredni institut Osijek. Informacijski sustav Agroklub djeluje od 2008. godine i svakodnevno putem interneta služi poljoprivrednicima i drugim žiteljima ruralnih prostora. Prikupljamo, obrađujemo i publiciramo najrazličitije informacije uz uvjet da su korisne, pravovremene i točne za kvalitetan razvoj naših farmera. Prisutni smo na društvenim mrežama, te i na taj način komuniciramo svakodnevno. Postanite dijelom najveće grupe poljoprivrednika na Facebooku, Instagramu, Twitteru ili LinkedInu. Agroklub možete pratiti i putem mobilne aplikacije koju možete besplatno preuzeti na Google Play trgovini. Za iPhone i iPad uređaje Agroklub aplikaciju potražite na Apple App Store-u. Agroklub. Revolucija poljoprivrede.
U nastavku emisije vodimo vas do proljetnog vašara u Karancu, na kojem se ove godine okupilo više od 60 izlagača koji su oživjeli oduvijek ovdje prisutnu tradiciju sajmovanja. Moglo se tu naći puno suhomesnatih proizvoda ni i ostalih delicija s kojima možete uljepšati svoj uskrsni stol. Vašari su do kraja 20. stoljeća činili osnovu trgovine. Trajali su dan, nerijetko i više, a ljudi su se okupljali radi trgovanja, razmjene i druženja. S vremenom vašari su izumrli. Od vašara ni u Karancu ne bi bilo traga da se skupina entuzijasta prije nekoliko godina nije okupila i odlučila oživjeti tradiciju. Za sada to im dobro ide, jer vašar u Karancu mamac je za brojne posjetitelje iz bližeg i daljeg. A kako vam se čini? Odlično je, super je. Sam da je više takve manifestacije okolo bar u Baranju. Svake godine dolazim i dobro. Nisu te moće. Koji su vam omiljene punktovi? Punktovi, evo vidite, domaća ovaj, kobasice i tako. Suština karanačkog vašara, naravno, nisu više trgovina i zarada, nego zabava i druženje na starinski način. Smislili su za to i nekoliko glasovitih sadržaja, od kojih je izbor najveće table slanine sigurno najpoznatiji. Prošlogodišnji pobjednici došli su i ove godine s još boljim primjerkom. Prije sušenja slanina je težila 260 kg, a bravac je bio težak, zvao se Đuro, od oca Miška, ovaj, težio 495 kg. A prije svega mi smo uzeli, ovo je bilo 15 prase, moja mama ga je dva puta odbacivala i skoro ga je zgazila, jel, pa smo ga, 720 grama je bio kad se ovaj oprasio. I onda smo ga, kumovi i ja, brinuli se o njemu danima, dok nije došao do neke težine, pa smo ga odvezli na salaš kod kuma i hranili smo ga sa prirodnim, znači prirodni uzgoj, ništa premiksa. Kad je bio 100 kg, iskopali smo u jednu rupu u koju smo sipali, svaki dan smo vukli vode iz bunara, 22 kante, svaki dan smo vukli vode i sipali da se mogu kupati. Po 4 sata se znao kupati. Tu 6 mjeseci, to je mukotrpan posao, mi smo se stvarno namučili, a svaki dan je drugi kum išao od ovih 5 ljudi koji je to obrađivo. I zadnji dan je sad, pred smrt, nije htio jesti, ovaj već je, kad je živio duboku starost od 2 godine. Je li imate iskustva od prije sa ovakvim stvarima? Pa imamo, mi smo i prošlogodišnji pobjednici, pobjednici na više natjecanja, kumovi i ja u kobasicama, u kulenovoj seki, u kulenu, evo mi smo svi majstori suhomesnatih delicija. I na čijem će stolu ovo završiti? To, ko će se javiti. Mislio smo joj darivati udruzi neko, ali to ćemo još vidjeti. Ja. Sa svojom slaninom stigao je i Osječanin Vladimir Flačer, iskusan i nagrađivan, ovdje je po 7. puta, no rang mu nije toliko bitan, naposljetku će onako naručeni kupac i zarada opravdati trud oko njegove table slanine. Imamo već kupca za ovu slaninu koja najvjerojatnije putuje u Zagreb. Ovo je 80 kuna i sada ako ona ima oko 100 kg, to je oko 8000 kuna. Dosta smo imali 4 prva mjesta i ostatak je bilo sve drugo mjesto. Ova slanina je imala, ova svinja je bila teška, znači od ove slanine, 480 kg. Nismo radili kao ostali, nego smatramo da je slanina ono što se izuzme između lopatica i šunki. To je po meni slanina. Suši se, stoji prvo u pacu, suhom pacu, mi držimo isključivo u suhom pacu iz razloga što je promjenjivo vrijeme i dolaze južine u Slavoniju, tako da ne možemo imati onaj mokri pac. I stoji najmanje 3 tjedna, recimo ova je stajala 3 tjedna i najmanje 10 dimova mora imati, toplo-hladnih zbog vremena i toplih dana, ako su topli dani mora se ložiti svaki dan, a ako su hladniji dani svaki drugi dan. Što bi bio suhi pac? Suhi pac je isključivo meso i sol, bez tekućine, bez kuhanog paca. Kuhani pac znači kuhat vodu, stavljati određene začine, neko stavlja i bijeli crveni luk, lovorov list, papar u zrnu, a mi samo solimo sa isključivo tuzlanskom soli. Vrlo su važni omjeri i mjere i količine, jer ako se tu pogreši, može doći do procesa koje na slanini ne želimo. Tako je, ako se pogreši u tome, zna se da je omjer soli mesa uvijek oko 2%. Znači ide se nakon par dana izbacivati sukrvicu, slanina se mora okretati da se izbaci sukrvica i eventualno dosoliti, ali sve mora biti u granici 2%. Neželjene posljedice ove južine, ako nije dobro nasoljena, zna doći do kvarenja slanina u smislu da se pojavljuju crvi i da se slanina kvari na taj način. Ovdje
Ovdje ono što se vidi na prvi pogled jesu i razlike u nijansama i bojama slanina. Vaša ima jednu specifičnu karameliziranu nijansu. Tako je. Znači, kod mene u obitelji je tradicija sušenja mesa preko 50 godina. Ja sam od mali nogu, od 12. godine na kolinjama i tako da znam određen proces i način prvo salamurenja, drugo sušenja mesa. Mi isključivo sušimo na tvrdom drvetu, to je bukva grab, i pri kraju sušenja stavljamo neku voćku, što mi kažemo, da li je to šljiva, višnja ili trešnja, da bi dobili ovu karamel boju. Puno toga ste nam sad otkrili, ostavljate li neke tajne iza sebe? Pa nemamo nekakvi tajni, ovo je tradicijski. Tajna je samo u tome da se treba znati točan omjer soli i mesa, što ljudi se ne pridržavaju toga, ne pridržavaju se dana, recimo, dimljenja mesa. Neko dimi 7 dana, a neko dimi ovako. Znači, mi i kad kažemo ljudima 10 dimova ili 5 dimova, oni se ne pridržavaju toga. I onda se čude ako nešto nije ispalo kako treba. I osim što uživate u suhom mesu, uživate i u nagradama dodijeljenima za to znanje. Pa evo, mi smo, da se već pohvalim kad smo već tu u toj priči, znači ove godine smo osvojili prvo mjesto u Hrvatskoj na kvaliteti i obliku čvaraka i dobili smo zlatnu medalju za kulinovu seku i kobasicu. Sa slaninom nisu stigli samo Slavonci, s ovim primjerkom snage su došli odmjeriti i Zagrepčani. Prošla je pac ili salamuru, kako se to veli, i onda dim, znači i zrenje u komori i tako. Je li važno za kvalitetu slanine kakva je pasmina svinja? Pa meni je. Meni je. Ovo je crna slavonska svinja i ja mislim, smatram da je to najkvalitetnija svinja baš za slaninu i za te proizvode, suhomesne te. Osim izbora najveće table slanine na Vašaru je, kako i naziv sugerira, bila šarolika ponuda od rukotvorina raznih udruga, posebno uskrsnih. Da, zato se pobrinula i Mirovna grupa Oaza, jedna nevladina organizacija koja postoji već 20 godina i trudimo se uvijek popratiti sve manifestacije, pa tako i ovom prilikom. Nažalost, ovo vrijeme nas je malo omelo jer naši proizvodi su malo ovako dosta osjetljivi na kišu i na vlagu, pa smo se trudili malo izložiti ono što mislimo da je prikladno. I ono što je posebno za vas, sve su to ručni radovi. Da, sve su to ručni radovi sa naših kreativnih radionica. Kreativne radionice sama prisustvuju žene koje nam dolaze dva puta tjedno po 2 sata i tamo se malo zabave, nešto naprave, nešto odnesu kući svojima, a nešto prodamo da bismo dalje mogli raditi. Do dodataka jelima, od kojih je ljutina za primjerice fiš, posao od kojega zadnje 2 godine dobro žive dvojica Vinkovčana. Ponudimo ljute čili umake od raznih začina i razne vrste ljutine. Znači, imamo više vrsta, od najljučih pa prema slabijima. Uglavnom, umake nudimo za sada, trenutno je to najviše u ponudi. Vi ste se zapravo na neki način specijalizirali oko uzgoja čili papričice. Tako je. Kako vam ide i već iza sebe imate stanovito iskustvo? Pa idemo, već 2 godine radimo, ide nam dobro, zadovoljni smo, planiramo se proširiti. Kupci su uglavnom zadovoljni, ne uglavnom, nego skoro 99% su zadovoljni. Tako da imamo dobar odziv i imamo već i vjerne kupce, znači ide nam ok za sada, zadovoljni smo. Na koje količine idete? Pa za sad imamo nekih 3000 sadnica. To sad u količinama ne mogu vam govoriti, zavisi od godine i kako, ali imamo 10.000 proizvoda godišnje, recimo. Znamo da se ljutina stupnjevuje po nekim skalama. Kako to kod vas izgleda? Pa mi imamo evo ovakvu skalu, jednu od 1 do 5, to je naša osobna skala, znači ovo je recimo najljučije, ali svaka papričica ima svoju ljutinu, znači od 10.000 skolvila, što je neka kao ljuta feferonka, pa do ono par miliona. I ako neko ima dilemu, ljuto je zdravo ili nezdravo, šta vi mislite o tome? Pa zdravo je naravno u normalnim količinama kao i sve ostalo. Nije dobro jest svaki dan i pretjerivati u tom, ali dokazano je da je ljutina, tak, pogotovo kapsain koji se nalazi ta tvar u papričicama, jako zdrav. To što imate u ruci, što je to? Pa evo, to nam je taj umak koji smo, evo, novo pakiranje, malo smo smanjili ambalažu, pošto je jako ljuto, tako da i simpatičnije onako.
a ono što je posjetitelje unatoč kišici i niskim temperaturama podsjećalo kako smo dobrano u proljeću jesu cvjetne sadnice, koje također još nisu u svojoj raskoši, ali su bile u ponudi. Malo je još prehladno, jer ovo proljeće je izgleda previše kiše u stvari. Nije toliko čak ni hladno koliko je previše kiše i vjetra. Malo je sunca, prošle godine je cijeli četvrti mjesec bio bez kiše i bez cijeli je bio sunčan. Ja? Ove godine je to potpuno drugačije, ali zato treći mjesec bio lijep. I onda su ljudi požurili da sade, ali bit će to sve u redu. To će se sad iznijeti, posaditi. Biljke vole malo da se to u početku dok se ne stabilizira, da ih ne prože jako sunce. Ja? Postoji li neki cvijet koji je na neki način kralj među ostalima? Pa najviše se kupuju pelargonije, još uvijek. Stojeće pelargonije, viseće, znači svih vrsta, to ljudi najviše vole jer je najmanje zahtjevno za uzgoj. Drugo mjesto su sunfinija? Pa na drugom mjestu su surfinija, surfinija treba puno brige. Surfinija kad je velika, mi ih prihranjujemo svaki dan. Znači nju, ona pojede totalno onu zemlju što je u kaliću, morate ju praktički hraniti ko malo dijete. Za naša vruća ljeta i za dvorišta u kojima Slavonci vole ih ukrasiti sa cvijećem, što preporučujete za lajke? Pa malo kasnije, tamo negdje u petom mjesecu vinke, znači one su biljke koje najviše vole, da je 40 stupnjeva cijeli dan i da su na suncu. Vinke, surfinije, kažemo, one trebaju isto puno brige, ali one vole sunce od ujutro do navečer. A sad ovo ostalo sve može u polu sjenu, sve ostalo može. Kad nam stižu vrijedne lize? Vrijedne lize posađene su za jedno desetak dana. Još nemamo, evo susjedi, oni imaju, vidim da su već iznijeli, mi još nemamo. Boja uvijek ima puno i stalno se neke nove dobivaju. Stalno nove boje, ne možemo ni posaditi, ni imati sve što nam ponude u katalozima svaki put novo. Ja? Kako ljudi reagiraju na ove neobične boje, tipa crno cvijeće, tamno plavo cvijeće? Pa ne, nekad probaju, možda malo, ali ne. Standardna je crvena, žutu vole, jel, roza, šareno, ali tamno ne. Tamno ne. Ovaj vašar ovdje u Karancu vama i doprinosi na neki način i vašoj promociji? Pa i volimo doći ovdje, malo je živo, je, ima svega, jel? Ljudi se kreću, nešto prodamo, malo se družimo i tako, baš volimo doći ovdje. Dakako, ovakvi vašari su osim razbibrige i lijepe kulise i dio zajedničkih nastojanja da se Slavoniji i Baranji vrati šarm, a svemu nadoda i turistička atraktivnost. To je ono što želimo, to je Slavonija, Baranja i Srijem, kakav bi voljeli da bude. Raduje me što ovdje ljudima ne smeta ni kiša ni loše vrijeme, nego su došli stvarno u velikom broju, to je to, svaka čast. Proljetni vašar je manifestacija koja se svake godine održava na Cvjetnu nedjelju na Sajamskoj livadi uz Katoličku crkvu. Svake godine okuplja oko 60 proizvođača kako bi posjetiteljima izložili svoje proizvode, a Karanac je poseban i po tome što ima i svoje zimsko izdanje vašara. Gledali ste još jedno izdanje emisije Zlato ravnice. Mi vam novi susret zakazujemo točno za tjedan dana, a pozivamo vas da uz program Osječke televizije ostanete već nakon odjevne špice. Lijep vam pozdrav!